Ništa tog jutra nije ukazivalo da će se sve srušiti. Zagrebačko nebo pokazivalo je onu karakterističnu plavu boju ranog jeseni, ni prevruće ni prehladno, samo je pratilo svoju rutinu, indiferentno prema onome što se događalo u životima ispod njega. Marija Kovačić stigla je u ured računovodstvene tvrtke u kojoj je radila 19 godina s smeđom omotnicom u ruci, osjećajući težinu riječi otisnutih na papiru kao da su kamenje u njenom džepu. Metastatski karcinom, rekli su liječnici onom tehničkom formalnošću koja je sve činila još strašnijim. Njen se svijet srušio 3 dana prije, u bezličnoj liječničkoj ordinaciji, i od tada je mentalno uvježbavala kako će reći ljudima s kojima je svakodnevno živjela da joj je, s 42 godine, očekivana životna dob drastično smanjena na nekoliko mjeseci, možda godinu dana, ako bude imala sreće. Ako ste se ikada osjećali nevidljivo, čak i kada ste ispred svih, ova priča će dotaknuti vaše srce na način na koji to malo tko može. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal i lajkati ovaj video kako bi više ljudi moglo čuti priče poput Marine, koje nas tjeraju da razmislimo o tome kako se odnosimo prema onima oko nas kada im je najpotrebnije. Marija je duboko udahnula dok je smještala svoje stvari na radnu stanicu koju je zauzimala toliko godina. Stakleni stol s nogama od nehrđajućeg čelika djelomično je odražavao njeno lice, otkrivajući podočnjake koje nikakva šminka ne bi mogla sakriti. Odlučila je da neće davati velike dramatične objave, samo će ostaviti liječničko izvješće na stolu, dovoljno vidljivo da ga svatko tko priđe može vidjeti. Bio je to tihi poziv u pomoć, način da kaže umirem i trebam da znaš, bez izgovaranja riječi koje su joj se još uvijek kočile u grlu. Ivan, njen šef već više od desetljeća, bio je prvi koji je ušao u njenu sobu tog jutra. Sa svojom uobičajenom kavom u ruci i kravatom malo nakrivo, govorio je o rokovima za sljedeći tjedan kao da je to bilo koji drugi dan. Njegove su oči preletjele preko liječničkog izvješća s logotipom Kliničkog bolničkog centra Zagreb na vrhu, zaustavile se na trenutak na riječima palijativna skrb, istaknutim podebljanim slovima, ali su nastavile kretanje kao da ništa nisu vidjele. Trebamo financijske projekcije do četvrtka, bez greške. Klijent pritišće, rekao je namještajući naočale prije nego što je izašao. Ni riječi o izvješću, ni pitanja o tome kako je. Bilo je kao da je dokument nevidljiv, kao da je najavljena smrt previše neugodna tema da bi stala u pretrpani raspored tog tjedna. Tijekom ručka Marija je sjedila s Petrom i Tomislavom, kolegama koje je smatrala prijateljima, nakon toliko godina dijeljenja obroka i tajni. Namjerno je ostavila liječničko izvješće pored svog tanjura u restoranu tvrtke. Razgovarali su o novoj seriji na Netflixu, žalili se na promet koji je svakim danom bio sve gori u Zagrebu, komentirali mogućnost kiše za vikend. Petra je čak spomenula svoj pregled kod dermatologa radi uklanjanja madeža. 15-minutni postupak bez ikakvog rizika. Marija je pogledala svoje vlastito izvješće, nadajući se da će netko primijetiti ironiju tog razgovora o trivijalnostima dok je riječ terminalno ležala među njima, materializirana na memorandumu. Nitko nije spomenuo. Izvješće je ostalo netaknuto, kao da je samo još jedan radni dokument bez važnosti. Navečer u svom malom stanu u naselju Trešnjevka, Marija je stavila izvješće na stolić za kavu, dok je njena sestra Ivana svratila da ostavi štrukle sa sirom koje je njena majka pripremila. Mama je rekla da si jako smršavjela, komentirala je Ivana, izbjegavajući izravno pogledati izvješće dok je nervozno preuređivala pramenove svoje plave kose. Razgovor se vrtio oko priprema za rođendan Marijinog nećaka, tračeva o novom dečku daljnje rođakinje i o tome kako zima obećava da će biti oštra te godine. Kad se Ivana ustala da ode, njene su oči konačno pale na izvješće. Bilo je oklijevanja, trenutka obustavljenog u zraku poput mjehurića od sapunice koji će uskoro puknuti. Trebala bi se više odmarati. Bilo je sve što je rekla prije nego što je otišla, tiho zatvorivši vrata za sobom. Marija je ostala sama sa svojom dijagnozom, pitajući se hoće li umrijeti od samoće prije nego što rak završi svoj posao. Sljedećeg jutra Marija se probudila s odlučnošću koju nije osjećala danima.
Stavila je liječnički nalaz u svoju smeđu kožnu torbu i krenula prema uredu s drugačijim planom. Više neće ostavljati dokument diskretno na vidljivom mjestu. Danas će ga staviti izravno u ruke ljudima. Prva je bila Ana, recepcionarka s kojom je godinama izmjenjivala osmijehe. Željela bih da ovo pročitaš kad budeš imala trenutak, rekla je Marija, pružajući joj omotnicu. Ana je uzela dokument s uljudnim osmijehom, stavila ga na svoj stol i obećala da će ga pogledati čim završi s organizacijom rasporeda sastanaka. 3 sata kasnije, kad je Marija ponovno prošla pored recepcije, nalaz je bio na istom mjestu, očito netaknut. Ana je kratko podigla pogled, nasmiješila se kao da je sve u redu i nastavila mahnito tipkati na računalu. Nalaz je postao duh, prisutan, ali nevidljiv svima osim Mariji. Tijekom sastanka odjela Marija je ponovno pokušala. Kad je došao red na nju da govori o projektima u tijeku, jednostavno je gurnula nalaz na sredinu stola za konferencije i rekla: ovo je moj najvažniji projekt trenutno. U sobi je zavladala neugodna tišina. Nikola, financijski direktor, se nakašljao i brzo preusmjerio razgovor na tromjesečne ciljeve. Davor, koji je sjedio za stolom pored njezinog više od 5 godina, upiljio se u svoj tablet kao da je tamo rješenje za sve probleme čovječanstva. Nitko nije dodirnuo nalaz, nitko nije postavljao pitanja. Kad je sastanak završio, dokument je ostao sam na stolu od mahagonija, sve dok ga Marija nije pokupila, osjećajući se nevidljivijom od samog papira u svojim rukama. Zapravo, nije bila nevidljivost, bio je to strah. Marija je to mogla vidjeti u izbjegavanim pogledima, u nervoznim osmijesima, u naglim promjenama tema. Ljudi su vidjeli nalaz, razumjeli njegovo značenje, ali su odlučili ne prepoznati ga. Kao da je rak zarazan ne fizičkom blizinom, već samim činom spominjanja. U hrvatskoj kulturi, gdje smrt još uvijek nosi veo praznovjerja i nelagode, priznati prisutnost nečije terminalne bolesti bliskog nekome bilo je kao pozvati samu smrt u razgovor. A nitko nije želio sjediti za stolom s tim neželjenim gostom, čak ni za nekoliko minuta solidarnosti. Bilo je lakše pretvarati se da nalaz ne postoji, da je Marija samo malo blijeda. Možda joj trebaju vitamini ili odmor na Jadranskoj obali. Te večeri, dok je gledala lokalne vijesti, a da zapravo nije obraćala pažnju, Marija je pronašla karticu koju joj je doktor Petrović dao tijekom zadnjeg pregleda. Centar zdravlja i oporavka, medicinski rezort Aurora. Pisalo je zlatnim slovima na tamnoplavoj pozadini. Njezin liječnik spomenuo je to mjesto kao opciju za zadnje faze. Luksuzni rezort prilagođen terminalnim pacijentima, gdje se eksperimentalni tretmani kombiniraju s visokokvalitetnom palijativnom skrbi. Mnogi pacijenti tamo pronađu utjehu, ne samo fizičku, rekao je liječnik onim blagim glasom kojim je priopćavao loše vijesti. Marija je spremila karticu više iz učtivosti nego iz interesa, misleći da će radije provesti svoje posljednje mjesece kod kuće, okružena ljudima koje poznaje. Sada ironija te pretpostavke natjerala ju je da ispusti gorak smijeh koji je odjekivao praznim stanom. Odluka je došla usred noći, dok je Marija promatrala strop svoje sobe, brojeći pukotine koje je znala napamet. Nazvala je broj na kartici čim je sat otkucao 7 sati ujutro. Miran glas s druge strane objasnio je postupke, troškove, astronomski visoke, ali što je novac sada značio, i trenutnu dostupnost sobe s pogledom na Jadransko more. Koliko dugo planirate ostati kod nas? Upitao je glas. Marija je oklijevala samo sekundu prije nego što je odgovorila. Do kraja. Riječ je visjela u zraku trenutak, teška kao olovo, ali čudno oslobađajuća. S druge strane linije nije bilo nelagode, nije bilo promjene teme. Samo savršeno razumijem što je zvučalo kao prva istina koju je Marija čula tjednima. Spustila je slušalicu i počela pakirati kofere, osjećajući se čudno lagano, kao da se već odvaja od ovog svijeta. U tvrtki Marija se nije trudila davati detaljna objašnjenja. Ušla je u Ivanov ured i rekla jednostavno: odlazim na bolovanje. Ne znam kad ili hoću li se vratiti. Stavila je nalaz na njegov stol,
ali ovaj put nije čekala da vidi hoće li ga pročitati. Više nije bilo važno. U odjelu za ljudske resurse ispunila je potrebne formulare i poslušala objašnjenja o zdravstvenom osiguranju i postupcima za dugotrajno bolovanje. Već na vratima Vesna, voditeljica HR-a, konačno je spomenula ono što su svi izbjegavali. Čula sam za tvoj problem. Žao mi je. Marija je kimnula, ne znajući što odgovoriti na to zakašnjelo priznanje. Hvala ti što si to rekla, promrmljala je konačno, shvaćajući da će to vjerojatno biti njezine posljednje riječi u toj zgradi u kojoj je provela gotovo pola svog života. Izlazeći kroz rotirajuća vrata, nije se osvrnula. Zagreb je nastavio svoju rutinu, ravnodušan prema njezinom odlasku, kao što je bio ravnodušan i prema njezinoj dijagnozi. 4-satna vožnja od Zagreba do obale činila se Mariji kao 4-satni oproštaj od starog života, kilometar po kilometar. Autobus se probijao kroz planine, povremeno otkrivajući bljeskove Jadranskog mora, koje je postajalo sve bliže, intenzivno plavo nasuprot vedrom jesenskom nebu. Ostali putnici živahno su razgovarali o ljetovanjima i budućim planovima, dok je Marija promatrala promjenu krajolika kroz prozor, razmišljajući kako je čudno putovati bez povratne karte. Bilo je u tome nešto oslobađajuće, kao da se okovi koji su je vezali za njezinu prijašnju rutinu, tjeskoba zbog rokova, briga o tome što drugi misle, čak i ogorčenost zbog njihove ravnodušnosti, postupno razvezuju s udaljenošću. Kad je napokon ugledala lječilište Aurora, elegantan kompleks bijelih zgrada uokvirenih čempresima i s morem u pozadini, Marija je osjetila nešto neočekivano. Blagi trzaj iščekivanja, gotovo nade. Lječilište nije nalikovalo bolnici unatoč svojoj svrsi. Nije bilo onog karakterističnog mirisa antiseptika, ni zidova institucionalnih boja, ni opresivne tišine medicinskih hodnika. Umjesto toga, Mariju je dočekao predvorje koje je više podsjećalo na hotel s 5 zvjezdica, s podovima od svjetlog mramora, aranžmanima svježeg cvijeća i panoramskim pogledom na Jadran kroz prozore od poda do stropa. Dobrodošli u Auroru, gospođo Kovačić, rekao je Luka, mladi recepcionar s iskrenim osmijehom, bez onog žalosnog pogleda koji je počela primjećivati u očima ljudi koji su znali za njezino stanje. Mi ćemo se pobrinuti za cijeli proces prijave, ali prvo, želite li nešto popiti? Možda čaj? Putovanje je sigurno bilo naporno. Bio je to mali znak pažnje, ali jednostavnost te ljubaznosti, ponuđena bez oklijevanja, bez nelagode, natjerala je Mariju da joj se oči napune suzama koje je brzo prikrila, prihvaćajući čaj s kimanjem glave. Njezina soba bila je na 3. katu, s balkonom koji se otvarao prema moru. Bila je prostrana i uređena s diskretnom elegancijom, king size krevet s plahtama koje su izgledale poput oblaka, mali dnevni boravak s kaučem i foteljom okrenutim prema pogledu, pisaći stol od svjetlog drveta ispod bočnog prozora i mramorna kupaonica s dubokom kadom koja je obećavala duga opuštajuća uranjanja. Na noćnom ormariću jedan bijeli ljiljan u kristalnoj vazi i ručno napisana kartica na kojoj je pisalo "Dobrodošli u vaš novi privremeni dom". Marija je otvorila vrata balkona i pustila morski povjetarac da preplavi sobu, noseći sa sobom miris soli i divljeg ružmarina. Kao da je i sam zrak ovdje drugačiji, lakši, lakše se diše, unatoč tumoru koji joj je pritiskao pluća. Prvi put od dijagnoze osjetila je kako joj se ramena opuštaju kao da je spustila pretežak teret nakon što ga je predugo nosila. Prvi obrok u lječilištu poslužen je na terasi s pogledom na more. Marija je sjedila sama za stolom za dvoje, promatrajući druge goste za susjednim stolovima. Neki su bili vidljivo bolesni, mršaviji ili bljeđi nego što bi bilo normalno, neki su nosili prijenosne infuzijske pumpe ili su koristili marame za glavu kako bi prikrili nedostatak kose. Drugi su izgledali savršeno zdravo na prvi pogled, možda posjetitelji ili obitelji pacijenata. Hrana je bila iznenađujuće ukusna, rižoto s morskim plodovima pripremljen s majstorstvom u pratnji lokalnog bijelog vina. Dok je uživala u svakom zalogaju,
Marija je primijetila ženu otprilike njezine dobi kako joj prilazi. Je li ovdje zauzeto? Upitala je pokazujući na praznu stolicu. Zvala se Katarina, objasnila je nakon što je sjela, u lječilištu je već 3 tjedna. Rak gušterače, rekla je s zapanjujućom prirodnošću, kao da spominje svoj horoskopski znak ili rodni grad. Nije bilo dramatike u njezinom glasu, ni onog tona šaputanja kojim je Marija koristila nekoliko puta kad je spomenula vlastitu bolest. Pluća s metastazama na kostima, odgovorila je Marija nakon trenutka oklijevanja, iznenađena vlastitom sposobnošću da izgovori riječi bez da joj glas zadrhti. Katarina je kimnula, kao da raspravljaju o vremenu. Prvi tjedan je uvijek najčudniji, komentirala je dok je pregledavala desert na jelovniku. Naviknemo se na ideju da vani nitko ne želi razgovarati o onome što imamo, a odjednom smo na mjestu gdje je to najnormalnija stvar na svijetu. Zastala je da naruči puding od smokava konobaru prije nego što je nastavila. Najsmiješnije je to što ovdje manje pričamo o bolesti nego što vani mislimo da bismo trebali. Kad više nije tabu, izgubi malo od hitnosti, znaš? Marija nije znala je li to vino, olakšanje što je napokon na mjestu gdje se ne mora pretvarati, ili Katarinin izravan način, ali prvi put u tjednima osjetila je želju za smijehom. I nasmijala se. Iskren smijeh koji je dolazio iz dubine njezinog bića, poput mjehurića zraka koji je napokon izronio na površinu nakon što je predugo bio zarobljen u dubinama. Rutina u Aurori počela se ustaljivati u sljedećim danima. Jutra su bila posvećena medicinskim tretmanima. U Marijinom slučaju, kombinacija modificirane kemoterapije s eksperimentalnim protokolom koji nije obećavao izliječenje, ali možda nekoliko dodatnih mjeseci s kvalitetom života. Poslije podneva su bila slobodna za aktivnosti po izboru gostiju, od joge na plaži do sesija art terapije, preko predavanja o prehrani ili jednostavno odmora u bujnim vrtovima lječilišta. Večeri su donosile zajedničke večere, povremenu glazbu uživo i razgovore koji su se protezali do kasno, kad je more postajalo tamna i žuboreća prisutnost iza osvjetljenih prozora. Najčudesnije za Mariju bila je atmosfera koja je prožimala mjesto. Nije bilo one tihe opresije koju je zamišljala na mjestu posvećenom ljudima u njihovim posljednjim mjesecima života. Umjesto toga postojala je osobit životnost, tiha, ali uporna proslava života koji je još preostao, kao da su svi tamo otkrili tajnu koju oni vani ne znaju, da saznanje o skorom kraju ne čini dane tužnijima, već ih čini dragocjenijima. Tijekom drugog tjedna u Aurori, Marija je upoznala Josipa, muškarca u ranim 50-ima, s duboko plavim očima i borama smijeha koje su pričale o intenzivno proživljenom životu. Sjedio je sam na privatnoj plaži odmarališta, u prilagođenoj stolici koja mu je omogućavala udobnost unatoč očitoj krhkosti njegova tijela. Marija je sišla kako bi vidjela zalazak sunca, prizor koji je već postao njezin dnevni ritual, kad je primijetila usamljenu figuru koja promatra horizont. Nešto u njegovom držanju, u načinu na koji su njegove oči upijale svaku nijansu narančastog svjetla koje se odbijalo od valova, natjeralo ju je da sjedne na praznu stolicu pokraj njega. Nekoliko su minuta šutjeli, ujedinjeni samo zajedničkim promatranjem tog efemernog trenutka u kojem se dan opraštao. Kao da je svaki zalazak sunca malo umjetničko djelo stvoreno posebno za nas, zar ne? Rekao je konačno, ne skidajući pogled s horizonta. Njegov je glas imao blagi dalmatinski naglasak, melodičan i topao poput samog sumraka. Josip je bio u Aurori duže od bilo kojeg drugog pacijenta, 8 mjeseci, pravi veteran među ljudima čiji se boravak obično mjerio tjednima. Njegova originalna dijagnoza dala mu je samo 3 mjeseca života. Ali kako je volio reći s nestašnim osmijehom, očito sam zaboravio umrijeti na vrijeme. Bio je umirovljeni profesor književnosti s strašću prema poeziji koja se očitovala u njegovom načinu govora, preciznom i elegantnom, kao da je svaka riječ pažljivo odabrana prije nego što je izgovorena. Sljedećih dana Mariji je postala navika susretati ga na istom mjestu na plaži, kako bi gledala zalazak sunca. Ponekad su razgovarali o knjigama,
glazbi ili sjećanjima na mjesta koja su posjetili. Ponekad su šutjeli u ugodnoj tišini, poput starih prijatelja koji ne trebaju ispunjavati prostor između sebe riječima. Josip je bio taj koji je, bez ikakve ceremonije ili nelagode, pitao Mariju o njenom životu prije Aurore. Ne o bolesti, svi su tamo znali taj dio međusobne povijesti, već o tome tko je ona bila osim dijagnoze. Tjednima sam ostavljala svoju medicinsku dokumentaciju na vidljivom mjestu, nadajući se da će netko, bilo tko, prepoznati što se događa sa mnom. Priznala je Marija jednog posebno zlatnog poslije podneva dok se sunce približavalo horizontu. Na kraju bilo je kao da držim ogroman plakat na kojem piše umirem, a svi su odlučili komentirati samo vrijeme. Josip je polako kimnuo, njegove oči uprte u valove koji su nježno lizali pijesak. Smiješno je kako je smrt postala posljednji tabu u društvu koje otvoreno govori o seksu, novcu i politici, razmišljao je. Ljudi gledaju na smrt kao da je zarazna, kao da bi prepoznavanje njenog postojanja moglo na neki način ubrzati vlastitu. Zastao je prije nego što je dodao, ili je možda jednostavnije od toga. Možda jednostavno ne znaju što reći, pa odluče ne reći ništa. Marija je razmotrila tu mogućnost. Bila je nježnija od njene vlastite interpretacije, koja je oscilirala između bijesa, zbog napuštanja i povrijeđenosti, zbog kukavičluka ljudi koje je smatrala bliskima. U 3. tjednu nuspojave eksperimentalnog liječenja počele su se manifestirati intenzivnije. Bilo je dana kada Marija jedva da je mogla ustati iz kreveta, njeno tijelo se bunilo protiv toksina koji su navodno bili tu da joj pomognu. Jednog od tih posebno teških jutara, kada se činilo da čak i čin disanja zahtijeva svjesni napor, čula je lagano kucanje na vratima svoje sobe. Bila je to Katarina, noseći pladanj s čajem od džumbira i običnim tostom. Loši dani su dio paketa, rekla je s tom svojom karakterističnom iskrenošću, stavljajući pladanj na noćni ormarić. Ali ne moramo se s njima suočavati sami. Sjela je u fotelju pored Marijinog kreveta i počela čitati naglas. Ne riječi ohrabrenja ili samopomoći, već lagani i zabavni kriminalistički roman koji nije zahtijevao ništa osim prepuštanja priči. Nije pitala kako se Marija osjeća, nije nudila fraze o tome da bude jaka ili da se bori. Jednostavno je stvorila prostor u kojem bol nije bila središte postojanja, već samo privremeno stanje koje treba kontrolirati dok se život, čak i u svojoj smanjenoj verziji, nastavljao okolo. Tog dana Marija je shvatila pravu svrhu Aurore. Nije to bilo samo mjesto za umiranje u udobnosti, niti samo centar za eksperimentalne tretmane. Bila je to zajednica ljudi koji su bili prisiljeni suočiti se s vlastitom smrtnošću i u tom procesu otkrili autentičniji način života. Ovdje paradoksalno smrt nije bila tema koju se izbjegava, ali upravo zato nije dominirala svim razgovorima. Bila je to jednostavno činjenica, poput mora koje neprestano udara u plažu, poput sunca koje izlazi i zalazi svaki dan, dio krajolika, ali ne i jedini element. Na licima ljudi koje je susretala u hodnicima, na satovima prilagođene joge ili zajedničkim obrocima, Marija nije vidjela strah koji je primijetila u očima svojih kolega s posla i članova obitelji. Vidjela je prihvaćanje, da, ponekad tugu, često humor, poseban humor, ponekad crni koji je mogao postojati samo među ljudima koji više nisu imali što izgubiti, ali nikada onaj paralizirajući užas zbog kojeg su drugi skretali pogled s njenog medicinskog izvješća. U 4. tjednu Mariju je nazvala njena sestra Ivana. Bio je to prvi put da je netko iz njenog prethodnog života stupio u kontakt otkako se preselila u odmaralište. "Kako si?" upitala je Ivana. Njen glas je zvučao čudno formalno, kao da razgovara s dalekom poznanicom, a ne sa sestrom s kojom je odrasla. Marija je oklijevala. Pitanje je bilo jednostavno, ali odgovor nije. Kako objasniti da joj je fizički? Gore, slabija je, osjeća više boli, gubi na težini svaki dan, ali da joj je na neki način koji prkosi logici bolje nego što joj je bilo godinama. Kako riječima prevesti slobodu koju je pronašla na ovom mjestu gdje se smrt ne negira, već integrira u život na način koji oboje čini intenzivnijima? "Dobro sam", odgovorila je konačno.
Pronašla sam ljude koji se ne boje pogledati moje medicinsko izvješće. Tišina s druge strane linije bila je teška, opterećena neizrečenom krivnjom. Marija, započela je Ivana, ali joj je glas zadrhtao. Marija je čekala, slušajući isprekidan dah svoje sestre. Možeš me doći posjetiti ako želiš, ponudila je, iznenadivši samu sebe pozivom. Ovo mjesto je drugačije, ovdje se ne moraš pretvarati. Ivana je stigla u subotu, donoseći sa sobom poznati mir iz Zagreba i malu putnu torbu koja je ukazivala na kratak boravak. Marija ju je promatrala kako izlazi iz taksija, nesigurna poput divlje životinje koja ulazi na nepoznati teritorij. Osjećala se napetost u sestrinim ramenima, ukočenost u osmijehu koja je otkrivala jedva prikriveni strah od suočavanja ne samo s Marinom bolešću, već i samim okruženjem Aurore, ovog mjesta koje je postojalo isključivo za ljude koji umiru. Zagrljaj između njih bio je nespretan, obje svjesne vremena i neizrečenih riječi koje su sada stajale između njih poput fizičke prisutnosti. Smršavila si, bila je Ivanina prva primjedba. Ton joj je oscilirao između iskrene zabrinutosti i one note prigovora koju starije sestre nikada u potpunosti ne napuštaju. Marija se samo nasmiješila, vodeći je kroz vrtove prema glavnoj zgradi. To je dio procesa, odgovorila je s prirodnošću koja je prije nekoliko tjedana bila nemoguća. Ali riba na žaru ovdje je dovoljno dobra da me natjera da poželim jesti čak i u najgorim danima. Ručak s Ivanom na terasi restorana bio je studija kontrasta. Dok se Marija navikla na ritam i atmosferu Aurore, za njezinu sestru svaka je interakcija bila ispunjena značenjem. Ivana je promatrala ostale goste s mješavinom znatiželje i jedva prikrivenog straha, kao da pokušava identificirati tko je tamo kao pacijent, a tko kao pratnja. Njezina nelagoda bila je opipljiva, u očima koje su izbjegavale predugo se zadržati na bilo kome vidljivo bolesnom, u načinu na koji je stišavala glas kad bi spomenula bilo što vezano uz Marijino stanje. Ovdje možeš normalno razgovarati o raku, Ivana, rekla je Marija napokon, nakon što je primijetila da sestra praktički šapuće riječ kemoterapija kao da je psovka. Zapravo, to je vjerojatno jedina tema o kojoj ne moramo detaljno raspravljati, jer svi već znaju. Ivana je pocrvenjela, spuštajući vilicu pored svoje gotovo netaknute salate. Oprosti, promrmljala je. Samo ne znam kako se ponašati na ovom mjestu. Bojim se da ću reći nešto pogrešno. Nakon ručka prošetale su privatnom plažom odmarališta. Dan je bio iznimno vedar. Jadran je pod jesenskim suncem pokazivao sve svoje nijanse plave boje. Sjećaš li se kad nas je tata vodio na obalu za vrijeme ljetnih praznika? Upitala je Marija dok su sjedile na klupi okrenutoj prema moru. Ti si uvijek prva ulazila u vodu, čak i kad je bila hladna. Ivana se nasmiješila, iskren osmijeh koji je ublažio linije napetosti oko njezinih očiju. A ti si stajala na pijesku, testirajući nožnim prstom barem pola sata prije nego što bi se odlučila. Zajedno su se nasmijale i na trenutak su ponovno bile samo dvije sestre koje dijele uspomene bez sjene bolesti između njih. Tada je Marija ugledala Josipa kako se približava u svojim invalidskim kolicima koje je gurao jedan od zaposlenika odmarališta. Mahnuo je, a Marija mu je uzvratila gestu, pozivajući ga da im se pridruži pokretom ruke. Ivana se odmah ukočila, kao da će upoznati ne prijatelja svoje sestre, već živi simbol onoga što čeka Mariju. Ovo je Josip, predstavila je Marija. Profesor književnosti i najbolji suputnik za gledanje zalaska sunca kojeg sam ikad upoznala. Josip je pružio ruku Ivani, njegov stisak iznenađujuće čvrst za nekoga tko je fizički toliko krhak. Marija mi je puno pričala o tebi, rekao je, njegove plave oči blistale vitalnošću koja je bila u kontrastu s bljedilom njegove kože. Navodno praviš najbolju štrudlu od jabuka u cijeloj Hrvatskoj. Ne čekajući odgovor, počeo je pričati priču o tome kako je u mladosti kratko radio kao gastronomski kritičar za jedan lokalni časopis i kako mu je to umalo uništilo užitak jedenja radi užitka. Govorio je s toliko prirodnosti, s toliko humora i šarma,
da se Ivana postupno opustila, smijući se njegovim anegdotama o pretencioznim restoranima i temperamentnim kuharima. U razgovoru nije bilo ničega što bi sugeriralo da Josipu preostaje samo nekoliko tjedana života. Govorio je o prošlosti s radošću, o sadašnjosti s istinskim zanimanjem, a čak i kad bi spomenuo budućnost, činio je to s vedrinom koja nije nijekala njegovu stvarnost, ali joj se nije ni predavala. Te noći Ivana je plakala. Sjedeći na balkonu Marijine sobe, pod nebom posutim zvijezdama i s ritmičkim zvukom valova kao pozadinom, suze su došle bez upozorenja. Žao mi je, jecala je čvrsto uhvativši Marijinu ruku. Žao mi je što nisam razgovarala o tvojoj dijagnozi, što sam se pretvarala da se to ne događa. Jednostavno, nisam mogla. Kao da bi priznanje sve učinilo previše stvarnim. Marija je osjetila kako joj se grlo steže od emocija. Znam, odgovorila je tiho. Ni ja se u početku nisam znala nositi s tim. Htjela sam da netko prizna, ali sam se istovremeno bojala što će se dogoditi kad to učine. U tišini su provele nekoliko minuta, obje promatrajući tamni horizont gdje se nebo susreće s morem. Kako ti to uspijeva? Upitala je Ivana napokon. Kako možeš biti toliko u miru sa svime tim? Marija je razmislila o pitanju. Nije bio mir točno ono što je osjećala. Bilo je dana ljutnje, straha, pobune protiv nepravde svega toga. Ali je ovdje pronašla nešto što nije očekivala. Način da živi u potpunosti svjesna smrti, umjesto unatoč njoj. Mislim da sam shvatila da ne mogu promijeniti činjenicu da umirem, rekla je napokon, ali mogu birati kako ću živjeti do tada. I odlučila sam ne trošiti vrijeme koje mi je preostalo na pretvaranje, ni sebi ni drugima. Zastala je tražeći prave riječi. Ovdje nitko ne očekuje da se pretvaram da mi je dobro kad mi nije. Ali me nitko ne tretira kao da sam već mrtva, kao da je opasno planirati za sljedeći tjedan ili se smijati šali. Ivana je obrisala suze. Njezin pogled sada je bio uprt u sestrin profil. Izgledaš drugačije, primijetila je. Ne samo fizički, kao da si nešto pronašla ovdje. Marija se nasmiješila. Pronašla sam ljude koji se ne boje pogledati u ono što mi se događa, koji mogu vidjeti medicinski nalaz, metaforički rečeno, a ipak me vidjeti i mene. Cijelu mene, ne samo bolest. Sljedećeg jutra, kad je Ivana otišla, zagrljaj između njih bio je drugačiji, duži, potpuniji, bez ukočenosti dolaska. Vratit ću se za 2 tjedna, se obećala je, i donijet ću svoju štrudlu od jabuka. Sljedeći tjedni donijeli su suptilnu, ali značajnu promjenu u Marijinom iskustvu u Aurori. Nije se radilo samo o eksperimentalnom liječenju koje je pokazivalo obećavajuće rezultate. Minimalno smanjenje veličine primarnog tumora. Prema posljednjem pregledu, već o nečem dubljem, teže mjerljivom u medicinskim izvješćima. Bilo je kao da je prvi put od dijagnoze dobila dopuštenje da bude više od svoje bolesti. Dani su poprimili vlastiti ritam, kadencu koja je poštovala ograničenja njenog tijela, a da ih nije pretvarala u zatvore. U jutrima, kada se osjećala dovoljno snažno, Marija je sudjelovala u sesijama hidroterapije u grijanom bazenu s pogledom na more, a njeno tijelo je pronalazilo lakoću u vodi koju više nije osjećala na kopnu. Popodneva je često provodila u grupi za slikanje koju je vodila Elena, art terapeutkinja blagog glasa i pronicljivih očiju, koja je poticala pacijente da kroz boje i oblike izraze ono što riječi nisu uvijek mogle uhvatiti. Nikad nisam bila umjetnica, priznala je Marija Eleni jednog posebno teškog poslijepodneva, kada se bol u njenim kostima činila oštrijom, a boje na njenoj paleti odražavale tu stvarnost, nijanse tamno-crvene i smeđe koje su se miješale poput rana na platnu. Ne pokušavamo ovdje stvarati remek dijela, odgovorila je Elena, promatrajući Marijin rad bez osude. Samo činimo vidljivim ono što već postoji unutar vas. Bilo je mudrosti u tom pristupu koja je duboko odjeknula u Mariji. Nije se radilo o poricanju boli, bijesa, straha, emocija koje su se redovito pojavljivale na njenim slikama, već o prepoznavanju, davanju oblika i u tom procesu možda razumijevanju malo bolje.
Postupno su se druge boje počele pojavljivati u njenim radovima. Plave koje su podsjećale na more, koje je vidjela s balkona, zlatne koje su hvatale svjetlost zalazećeg sunca, zelene koje su govorile o životu koji ustraje unatoč svemu. Nije točno bila nada ono što je izražavala. Marija je bila prevelika realistica za to, ali možda neka vrsta pomirenja s putem kojim je njen život krenuo. Četvrtkom navečer u rezortu su se održavale tematske večere, svaka slaveći kuhinju druge regije Hrvatske. Bila je to društvena prilika koju je cijenila većina gostiju, trenutak u kojem se privremena zajednica Aurore okupljala ne kao pacijenti i njegovatelji, već jednostavno kao ljudi koji dijele obrok. Na jednoj od tih večera, posvećenoj okusima Istre, Josip je upoznao Mariju s Dunjom, umirovljenom psihologinjom koja je sada radila kao volonterka u rezortu. Dunja ima zanimljivu teoriju o tome kako se odnosimo prema smrti u modernom društvu, objasnio je Josip dok je kušao rižoto s tartufima. Mislio sam da bi te to moglo zanimati, s obzirom na tvoje iskustvo sa slavnim nevidljivim izvješćem. Dunja, žena u 60-ima s kratko ošišanom sjedom kosom i na očalama s upečatljivim crvenim okvirom, nasmiješila se čuvši tu referencu. Josip ima tendenciju dramatizirati moje usputne primjedbe, komentirala je, ali je u njenim očima bio sjaj koji je sugerirao da je tema zapravo strast. Ono što me fascinira, objasnila je Dunja dok su dijelile bocu malvazije, jest kako smo stvorili cijelo društvo strukturirano da nas zaštiti od svijesti o smrti. Prebacujemo proces umiranja u bolnice i institucije, pretvaramo pogrebe u profesionalni posao, razvijamo cijeli jezik eufemizama, kako bismo izbjegli izravno spominjanje onoga što se događa. Zastala je da popije gutljaj vina prije nego što je nastavila, a rezultat je da, kada se konačno suočimo sa smrću, bilo našom vlastitom ili smrću nekoga bliskog, potpuno smo nespremni. Nemamo jezik za to, nemamo osobno značajne rituale, ne znamo kako jednostavno biti prisutni sa stvarnošću gubitka. Njene riječi su duboko odjeknule u Mariji, jasno artikulirajući ono što je intuitivno osjećala mjesecima od svoje dijagnoze. Zato ljudi nisu mogli gledati moje izvješće, zaključila je. Nisu imali načina integrirati tu informaciju u svoje svakodnevne živote. Upravo tako, složila se Dunja. Nije to okrutnost ili ravnodušnost, iako se može činiti tako onima koji su na strani primanja te tišine. To je teror, čisti i jednostavni egzistencijalni teror. Razgovor se nastavio duboko u noć, prebacujući se s filozofije na osobna iskustva i natrag. Drugi pacijenti i zaposlenici povremeno su se pridružili stolu, dodajući vlastite perspektive i priče. Marija je shvatila da bi u bilo kojem drugom kontekstu takva otvorena rasprava o smrti bila smatrana morbidnom, neugodnom, neprikladnom za večeru. Ovdje je međutim bilo nečeg oslobađajućeg u mogućnosti da se istraži ta tema bez uobičajenih slojeva tabua i tjeskobe. Kada se konačno povukla u svoju sobu, davno poslije ponoći, Marija se osjećala mentalno stimulirano na način na koji nije doživjela od svojih dana na fakultetu, kada je ostajala budna do kasno raspravljajući o velikim životnim pitanjima s kolegama jednako strastvenim u potrazi za znanjem. Sljedećeg jutra neočekivana e-mail poruka dočekala je Mariju na njenom tabletu. Bila je od Ivana, njenog bivšeg šefa, prvi kontakt koji je uspostavio od njenog naglog odlaska iz tvrtke prije gotovo 2 mjeseca. Nadam se da si dobro, započela je poruka s onom nespretnom formalnošću nekoga tko ne zna točno što reći. Svi te ovdje nedostaju. Bilo je ažuriranja o projektima u tijeku, kao da je Marija još uvijek dio tima i samo privremeno odsutna. Tek je na kraju e-maila, gotovo kao dodatak, Ivan spomenuo njeno stanje. Čuo sam da si na specijaliziranom liječenju. Želim ti brz oporavak. Poruka je bila toliko nepovezana sa stvarnošću njene situacije da Marija nije znala da li da se smije ili plače. U drugom trenutku možda bi bila bijesna zbog Ivanove nesposobnosti da prepozna ozbiljnost njene bolesti, s implicitnom sugestijom da prolazi kroz neku vrstu privremenog odmora prije povratka u normalan život. Sada je, međutim, osjećala samo blagu melankoliju,
pomiješanu s nečim bliskim suosjećanju. On stvarno nije znao kako se nositi s tim, nitko od njih nije znao. Marija je odlučila odgovoriti Ivanu na e-mail, ne ljutito ili ogorčeno, već iskreno. Hvala ti što si se javio, napisala je. Nisam dobro u konvencionalnom smislu i vjerojatno se neću vratiti u ured. Moj tretman ovdje nije da me izliječi, već da mi pruži malo više vremena i kvalitete života u mjesecima koji su mi preostali. Zastala je razmišljajući hoće li ublažiti riječi, prije nego što je odlučila nastaviti s istom otvorenošću. Naučila sam ovdje da ne moramo glumiti da se smrt ne događa samo zato što je neugodno razgovarati o njoj. Zapravo, još je bolnije onima koji su na mom mjestu osjećati da se njihova stvarnost negira ili umanjuje. Završila je e-mail pozivom Ivanu da je posjeti u lječilištu ako želi, ne iz obveze ili krivnje, već zato što bi bilo lijepo vidjeti poznato lice i staviti prikladan kraj na toliko godina zajedničkog rada. Poslala je poruku bez ponovnog čitanja, bez uređivanja, dopuštajući svojim riječima da budu jednako izravne kao i misli koje su ih potaknule. Osjećala se drugačije sada, sposobna govoriti svoju istinu bez ljutnje, bez očajničke potrebe za potvrdom koja je obilježila njezine posljednje dane u Zagrebu. Jesen je napredovala i s njom su stigle prve morske oluje sezone. Bilo je nešto hipnotičko u promatranju sigurnosti njezinog balkona bijesnih valova koji se razbijaju o stijene, olovno sivog neba koje se stapa s uzburkanim morem u nejasnoj granici na horizontu. U takvim danima kada je vjetar zavijao oko zgrade, a kiša šibala prozore, lječilište je poprimalo još izoliraniju atmosferu od vanjskog svijeta, kao da su svi stanovnici privremenog otoka, odvojenog ne samo geografski, već i egzistencijalno od kontinenta svakodnevnog života. Marija je provodila te olujne poslijepodneve izmjenjujući čitanje, ponovno je otkrila zadovoljstvo gubljenja u romanima, nešto što je napustila u godinama obsesivne predanosti poslu, i pisanje u dnevnik koji je počela voditi, ne toliko za bilježenje detalja svojih dana, već za istraživanje misli i razmišljanja, koja su se javljala sve češće, kao da je blizina kraja izoštrila njezinu percepciju onoga što je uistinu važno. Možda je to paradoks, napisala je jednog od tih kišnih poslijepodneva, dok je zvuk valova stvarao stalnu zvučnu kulisu njezinim riječima. Trebala sam doći na mjesto posvećeno smrti da bih zaista počela živjeti. Ne u smislu velikih avantura ili izvanrednih postignuća, moje tijelo to sada ne bi dopustilo, ali u smislu potpune prisutnosti, istinske pažnje na male trenutke koji su prije prolazili nezapaženo. Opisala je tada okus doručka, u kojem je polako uživala bez žurbe da stigne u ured. Osjećaj sunca na njenom licu tijekom kratkih pauza između tretmana, duboke razgovore s ljudima koji bi prije bili samo prolazni poznanici, ali koji su sada, u vremenskoj kompresiji koju je nametnula bolest, brzo postali bliski prijatelji. Kad bih mogla vratiti vrijeme i reći nešto Mariji od prije godinu dana, zaključila je, ne bi bilo da više cijenim zdravlje ili da idem na pregled ranije. Bilo bi da živim svaki dan kao da sadrži cijeli svemir iskustava, jer ga sadrži. Rezultat posljednjih pretraga bio je, u najboljem slučaju, dvosmislen. Primarni tumor je minimalno reagirao na eksperimentalno liječenje, pokazujući gotovo neprimjetno smanjenje veličine. Koštane metastaze su se međutim nastavile širiti, iako sporije nego što se očekivalo za ovu fazu bolesti. S obzirom na cjelokupnu sliku, ovo se može smatrati pozitivnim odgovorom, objasnio je doktor Kovač, onkolog u lječilištu, čovjek srednjih godina s blagim očima iza naočala bez okvira. Nije to remisija koju bismo svi željeli vidjeti, ali daje nam razloga vjerovati da protokol ima nekog učinka. Marija je kimnula, upijajući informaciju bez emocionalnog tobogana koji su takve vijesti obično izazivale u prvim danima nakon dijagnoze. Koliko dugo? Upitala je jednostavno. Liječnik je oklijevao samo na trenutak. Teško je reći točno, ali na temelju ovih rezultata rekao bih da imamo dobre šanse dočekati proljeće. Proljeće 4, možda 5 mjeseci.
Nije to puno vremena u normalnom tijeku ljudskog života, ali za Mariju, koja je u početku dobila prognozu od samo nekoliko mjeseci, činilo se gotovo kao dar. Ivana je održala svoje obećanje da će se vratiti, a ovaj put je donijela ne samo obećanu pitu od jabuka, već i nekoliko obiteljskih fotografija koje je pronašla dok je sređivala stan svoje majke. Dvije sestre su provele cijelo poslijepodne raširene po Marijinom krevetu, smijući se i povremeno plačući, dok su se prisjećale uspomena zabilježenih na fotografskom papiru, rođendani iz djetinjstva, ljetni praznici na obali, Marijina diploma na sveučilištu, Ivanino vjenčanje. Sada završeno razvodom, ali fotografija je još uvijek donosila sretna sjećanja. Mama te pita o tebi svaki dan, primijetila je Ivana dok su promatrale posebno dirljivu sliku njih dvije kao djevojčica, držeći se za ruke na plaži. Željela bi doći, ali... Njezin je glas utihnuo, nedovršena rečenica lebdeći između njih. Marija je razumjela neizrečeno. Njezina majka već u 70-ima imala je svoj kompliciran odnos s bolnicama i bolestima od smrti njihova oca, od srčanog udara prije desetljeća. U redu je, uvjerila je sestru. Reci joj da je volim i da razumijem. I zaista je razumjela sada, na način koji ne bi bio moguć prije nekoliko mjeseci. Svaka osoba imala je svoju sposobnost suočavanja s patnjom, vlastitom i tuđom, i nije na njoj da sudi o granicama svakoga. Ujutro nakon Ivaninog odlaska, Marija se probudila s neobičnom jasnoćom, kao da se nešto slegnulo preko noći. Odjenula se pažljivo, odabirući laganu haljinu u nijansama plave koja je odgovarala njezinim očima. I stavila malo šminke, ne da sakrije bljedilo kože ili podočnjake, koji su postajali sve izraženiji iz tjedna u tjedan, već kao čin slavljenja dana koji je bio pred njom. Za doručkom je dijelila stol s Katarinom i Josipom, koji je sada rijetko napuštao invalidska kolica. Razgovor je tekao lako između njih, prožet smijehom i razmjenom zapažanja o malim događajima u lječilištu. Nova izložba slika pacijenata, koja će biti otvorena za vikend, gostujući pijanist koji će svirati na večeri te noći, značajno poboljšanje jednog od mlađih gostiju koji je stigao u kritičnom stanju prije samo mjesec dana. Bio je to jutro kao i svako drugo u Aurori, a opet ga je Marija osjećala s gotovo bolnom intenzitetom, svjesna svakog detalja, okusa meda u jogurtu, zvuka valova u pozadini, sunca koje stvara svjetlosne uzorke na drvenom podu restorana. Nakon doručka, Marija je otišla do najudaljenije točke resorta, malog stjenovitog rta koji se protezao nad morem, nudeći panoramski pogled na obalu i beskrajni horizont. Bilo je to njeno omiljeno mjesto za razmišljanje, za disanje, za jednostavno postojanje bez očekivanja ili briga koje su je, čak i u ugodnom okruženju Aurore, ponekad ipak pronalazile. Sjela je na svoju omiljenu klupu, isklesanu u stijeni i uglačanu korištenjem bezbrojnih posjetitelja prije nje. Morski vjetar se poigravao s njenom kosom, sada tanjom i lomljivijom zbog tretmana, ali još uvijek sposobnom plesati u ritmu povjetarca. Zatvorila je oči na trenutak, upijajući zvukove, mirise, osjećaje, povremeni krik galeba, miris soli i morskih algi, blagu toplinu jesenskog sunca na svojoj koži. Kada ih je ponovno otvorila, ugledala je mali ribarski brod kako presjeca vode u daljini, njegovu sićušnu siluetu naspram prostranstva Jadrana. Bilo je nešto duboko utješno u tom prizoru, u ideji da život nastavlja svojim tokom, da ribari još uvijek izlaze u potrazi za svojom svakodnevnom zaradom, da drevni ritam mora i onih koji od njega žive ostaje nepromijenjen stoljećima, neovisno o malim individualnim tragedijama koje se odvijaju na kopnu. Tog poslijepodneva Marija je imala neočekivan posjet. Doktor Kovač je pokucao na njena vrata oko 3 sata, što je bio neobičan termin za liječničke konzultacije u rezortu. Imam nešto o čemu bih htio razgovarati s vama, rekao je njegov ton profesionalan, ali topao kao i uvijek. U maloj dnevnoj sobi njenog apartmana objasnio je da je novi protokol liječenja odobren za testiranje, još uvijek eksperimentalan, ali s obećavajućim preliminarnim rezultatima u slučajevima sličnima njenom. Inače, ne bih to spominjao tako rano, ali s obzirom na vašu povijest odgovora na trenutni tretman,
Smatrao sam da bih vam trebao predstaviti ovu opciju. Novi protokol bio je agresivniji, kombinirajući imunoterapiju s novorazvijenom kemoterapijskom komponentom. Nuspojave bi bile znatno teže, a kvaliteta života tijekom liječenja znatno smanjena. Ali postoji potencijal za značajnije rezultate, zaključio je liječnik, njegov pogled izravan i iskren. Ne govorimo o izlječenju, razumijete? Govorimo o mogućem produženju vremenskog horizonta, možda za još 6 mjeseci, možda i više. Prije godinu dana ili čak prije 6 mjeseci, Marija bi odmah rekla da, grčevito se hvatajući za svako obećanje o više vremena, bez obzira koliko ono bilo kvalificirano ili neizvjesno. Sada se iznenadila što pažljivo razmatra ponudu, vagajući ne samo potencijalnu količinu dodatnog vremena, već i njegovu kvalitetu. Koliko bih vremena morala provesti u bolnici? Upitala je. Prva 3 ciklusa zahtijevala bi hospitalizaciju od otprilike 2 tjedna svaki, s pauzama od 10 dana između njih, odgovorio je dr. Kovač. Nakon toga, ovisit će o tome kako vaše tijelo reagira. Marija je vizualizirala ta 2 mjeseca, tjedne u bolničkom krevetu, povezana s cijevima i monitorima, dane koji se vuku između mučnine, ekstremnog umora i izolacije koja neizbježno prati tako intenzivne tretmane. Pomislila je na zalaske sunca koje neće vidjeti sa svog balkona, na razgovore koje neće voditi sa svojim novim prijateljima, na slike koje neće stvarati na satovima art terapije. A ako kažem ne, upitala je konačno, što se događa s trenutnim tretmanom? Možemo nastaviti s protokolom koji trenutno slijedite, objasnio je liječnik. On pokazuje određeni učinak, iako skroman. Nastavili bismo pratiti i prilagođavati prema potrebi, s naglaskom na održavanje vaše kvalitete života, što je moguće višom tijekom vremena koje imate. Bilo je nešto u njegovom glasu, ne razočaranje, već neka vrsta poštujućeg razumijevanja, što je Mariji dalo do znanja da je već vodio taj razgovor mnogo puta prije, s drugim pacijentima u sličnim situacijama. Neki bi rekli da prilici za više vremena pod svaku cijenu, drugi, kao što je ona razmišljala, mogli bi odabrati kvalitetu nad kvantitetom. Mogu li razmisliti o tome? Pitala je. Naravno, odgovorio je, ustajući da krene. Uzmite si vremena koliko vam treba. Pa, znate? Ostavio je rečenicu nedovršenom, ali su oboje razumjeli ono što nije rečeno. Vrijeme koje ima je ograničeno, ali je još uvijek njeno da odluči kako ga iskoristiti. Te večeri, kao što je i obećano, gostovao je pijanist u glavnoj dvorani rezorta. Marija se pažljivo uredila za događaj, odabirući jednostavnu crnu haljinu koju je donijela iz Zagreba, a da nikada nije zamislila da će imati priliku nositi je. Katarina je svratila u njenu sobu da je isprati do koncerta, a Marija je primijetila kako njena prijateljica izgleda krhkije nego prošlog tjedna, njeni koraci sporiji, njeno disanje teže. Rak gušterače bio je nemilosrdan u svom napredovanju, a čak i najbolja palijativna skrb mogla je samo usporiti, nikada u potpunosti zaustaviti njegov marš. Ipak, postojalo je dostojanstvo u načinu na koji se Katarina ponašala, odbijanje da bude definirana propadanjem svog tijela. Izgledaš predivno, komentirala je Marija, nudeći joj ruku kao diskretnu potporu. I ti također, odgovorila je Katarina s osmijehom. Mi smo 2 kraljice večeras. I zaista, postojalo je nešto veličanstveno u načinu na koji su zajedno ušle u dvoranu. 2 žene suočene s vlastitom smrtnošću, s gracioznošću, pa čak i sa stilom. Pijanist je bio mladi virtuoz iz Splita, s okretnim prstima i strastvenim interpretacijama Chopina i Debussija. Glazba je ispunjavala prostor, obavijajući slušatelje u gotovo fizičko iskustvo. Note su kao da plešu u zraku, dodirujući nešto duboko unutar svake osobe prisutne. Za Mariju postojala je gorko-slatka ljepota u svakoj melodiji. Svijest da bi to mogao biti posljednji put da čuje tu određenu skladbu izvedenu uživo, posljednji put da osjeti onu posebnu jezu koju joj je određeni niz akorda uvijek izazivao. Ali umjesto da umanji iskustvo, ta svijest ga je intenzivirala, svaka nota vibrantnija, značajnija. Gledajući oko sebe, lica drugih pacijenata zadubljenih u glazbu, Marija je shvatila da nije sama u toj percepciji.
Bilo je nešto u blizini smrti što je izoštravalo osjetila, što je činilo svako iskustvo živopisnijim, potpunijim. Bio je to jedan od mnogih paradoksa koje je otkrila u ovih nekoliko mjeseci, činjenica da suočavanje s krajem može, na mnogo načina, naučiti umjetnost življenja punije. Nakon koncerta Marija nije mogla spavati. Njen bio je ispunjen mislima o predloženom liječenju, o životu koji je izgradila u Aurori, o osobi koja je postala u posljednjih nekoliko mjeseci. Izašla je na svoj balkon umotana u toplu odjeću protiv hladnoće noći i gledala gotovo puni mjesec koji se odražavao u tamnim vodama Jadrana. Sjetila se nečega što je Josip rekao tjednima prije kada su raspravljali o izborima s kojima su se suočavali kao terminalni pacijenti. Na kraju nije pitanje koliko vremena imamo, već što radimo s vremenom koje nam je dano. Riječi su tada zvučale gotovo kao kliše, ali su sada odjekivale dubokom istinom. Marija je pomislila na svoj liječnički nalaz, onaj koji je strateški ostavila na vidljivom mjestu u Zagrebu, nadajući se da će ga netko primijetiti, da će netko prepoznati ozbiljnost njene situacije. Pomislila je na to kako je mjerila vrijednost drugih prema njihovoj sposobnosti da se suoče s njenom neizbježnom smrću, da ponude utjehu i priznanje koje je tako očajnički tražila. Sada je shvatila da je naučila nešto drugačije, ne prihvatiti smrt, već živjeti punim plućima u njenoj sjeni. Sljedećeg jutra Marija je potražila doktora Kovača. Našla ga je u ordinaciji kako pregledava medicinske kartone, naočale su mu stajale na vrhu nosa, a napola popijena šalica kave stajala je pored hrpe dokumenata. Donijela sam odluku, rekla je, sjedajući na stolicu ispred njegovog stola bez da je čekala pozivnicu. Doktor je skinuo naočale, nakratko protrljao umorne oči i pogledao je s potpunom pažnjom, jedan od onih malih znakova poštovanja koji su karakterizirali profesionalce Aurore. Nastavit ću s dosadašnjim liječenjem, izjavila je Marija. Ne želim provesti vrijeme koje mi je preostalo u bolnici. Želim biti ovdje, gledati more svaki dan, nastaviti sa svojim slikama, voditi stvarne razgovore sa stvarnim ljudima. Zastala je, tražeći prave riječi da objasni odluku koju bi mnogi smatrali odustajanjem. Nije da ne cijenim dodatno vrijeme koje bi mi novo liječenje moglo dati. Već više cijenim kvalitetu vremena za koje znam da ga sada imam. Doktor je polako kimnuo, bez iznenađenja ili osude u njegovom pogledu. Razumijem vaš izbor, odgovorio je jednostavno. I učinit ću sve što je u mojoj moći da osiguram da to vrijeme bude najbolje moguće. Ta odluka donijela je sa sobom čudan osjećaj mira. Postavljajući granicu svojim očekivanjima, Marija je osjetila kao da je dobila dopuštenje da intenzivnije živi u sadašnjosti. Bilo je naravno loših dana, kada je bol bila toliko jaka da je čak i morfij jedva ublažavao, kada je njeno tijelo izgledalo kao izdajnik odlučan da muči svaki trenutak svijesti. Ali bilo je i iznenađujuće dobrih dana, kada je mogla šetati plažom oslanjajući se samo na štap, kada joj je bio dovoljno bistar da uživa u knjizi ili dubokom razgovoru, kada se činilo da je jednostavan čin udisanja morskog zraka čudo vrijedno slavlja. Jednog takvog dobrog dana, gotovo mjesec dana nakon što je odbila eksperimentalno liječenje, Marija je primila neočekivanu e-mail poruku. Bila je od Sare, kolegice s posla s kojom nikada nije bila posebno bliska. Nekoga tko je sigurno vidio poznati medicinski izvještaj ostavljen na vidljivom mjestu, ali tko, kao i svi ostali, nije komentirao. Ne znam, sjećaš li me se? Započinjala je e-mail poruka, gotovo komičan uvod, s obzirom da su radile u istoj prostoriji gotovo 4 godine. Nedavno sam saznala za tvoje stanje i htjela sam te kontaktirati. Sara je nastavila objašnjavati da je njena majka preminula od raka 2 godine ranije i kako ju je to iskustvo paraliziralo kada se suočila s Marijinom bolešću. Vidjela sam tvoj medicinski izvještaj. Svi smo ga vidjeli, ali bilo je to kao da gledamo direktno u sunce. Previše je boljelo, pa smo skrenuli pogled. Iskrenost priznanja dirnula je Mariju na način na koji nije očekivala. Ne pišem da tražim oprost, nastavila je Sara.
Znam da ništa ne može nadoknaditi izolaciju koju si morala osjećati. Pišem jer sam konačno pronašla hrabrost reći vidjela sam te. Vidjela sam tvoju patnju, tvoju hrabrost, tvoju tihu molbu za vezom. I žao mi je što nisam uspjela odgovoriti na način na koji si zaslužila. Suze koje je Marija prolila čitajući te riječi nisu bile od gorčine ili zamjeranja, već od dubokog i neočekivanog olakšanja. Bilo je nešto duboko katarzično u tome što je taj trenutak njenog života konačno prepoznat, čak i ako je to bilo kasno. Odgovorila je na e-mail poruku te iste noći, ne s optužbama za prošle postupke, već sa zahvalnošću za sadašnju iskrenost. Ispričala je nešto o svom životu u Aurori, o lekcijama koje je naučila o umiranju i paradoksalno o življenju u ovom mjestu posvećenom oba procesa. Otkrila sam da ljudi nisu okrutni, samo uplašeni, napisala je, i da svatko od nas mora pronaći svoj vlastiti način da se suoči s nesuočljivim. Zaključila je pozivajući Saru da je posjeti, ako želi, ne iz obveze, već zato što ponekad su najteži razgovori ujedno i najoslobađajući. I naučila sam da nikada nije prekasno za početak. Sara se pojavila 2 tjedna kasnije, jedne oblačne subote koja je prijetila kišom. Došla je noseći papirnatu vrećicu s albumima s fotografijama s događaja tvrtke iz proteklih godina, božićnih zabava, korporativnih druženja, proslava rođendana. Mislila sam da bi ti se ovo svidjelo vidjeti, objasnila je sramežljivo. To su uspomene koje ste dijelili. Gesta, iako dobronamjerna, otkrila je ponor između vanjske percepcije i Marijine unutarnje stvarnosti. Za Saru su te fotografije predstavljale vezu s prijašnjim životom koji treba cijeniti i sačuvati. Za Mariju su bili artefakti postojanja koje se sada činilo da pripada nekoj drugoj osobi, zanimljivi, ali udaljeni poput fotografija stranca. Ipak, cijenila je trud i namjeru iza njega. Provele su poslije podne listajući albume, Marija je dijelila priče o događajima koje Sara, budući da je bila mlađa u tvrtki, nije u potpunosti poznavala. Razgovor je ponekad bio nespretan, prošaran neugodnim stankama kada bi se dotaknule težih tema, ali u toj je neugodnosti postojala autentičnost koju je Marija cijenila više od lažne opuštenosti koja je karakterizirala njihove posljednje interakcije u Zagrebu. Prosinac je stigao s hladnim vjetrovima i često olujnim nebom. Odmaralište se preobrazilo za blagdane. Nježna svjetla visjela su na čempresima u vrtovima, veliko božićno drvce u glavnom predvorju, tradicionalni hrvatski ukrasi bili su razasuti po zajedničkim prostorima. Za mnoge pacijente, uključujući Mariju, lebdjelo je nepisano pitanje: hoće li ovo biti njihov posljednji Božić? Odgovor je u većini slučajeva vjerojatno bio da, i ta je svijest donijela sa sobom gorko-slatku kvalitetu proslavama. Postojala je emocionalna intenzivnost u svakoj tradiciji, svakoj pjesmi, svakom karakterističnom kolaču tog doba, kao da su svi pokušavali upiti cijeli život božićnih uspomena u jednu proslavu. Aurora, vjerna svojoj filozofiji, nije pokušavala prikriti tu stvarnost lažnim optimizmom ili prisilnom radošću. Umjesto toga stvorila je prostor i za slavlje i za nostalgiju, za zahvalnost za sadašnjost i za tugu za budućnošću koja neće doći. Jedne posebno značajne večeri gosti su bili pozvani da sudjeluju u ritualu u kojem je svatko palio svijeću. Za život koji su živjeli, za ljude koje vole, za ostvarene snove i za one koji će ostati nedovršeni. Kada je došao red na nju, Marija je zapalila svoju svijeću razmišljajući ne samo o svom vlastitom putovanju, već o svima koji su joj prekrižili put, čak i o onima koji nisu mogli gledati direktno u njezin izvještaj kada joj je to najviše trebalo. Božićna večer donijela je snijeg, rijetkost u ovom dijelu hrvatske obale, pretvarajući krajolik u gotovo čaroban prizor. Marija je promatrala pahulje kako tiho padaju kroz prozor svoje sobe, nakupljajući se na granama maslina i krovovima hotelskih zgrada. Bilo je nečeg simboličnog u tom bijelom pokrivaču koji je prekrivao sve, kao da priroda želi pružiti posljednji dar čiste i tihe ljepote. Njeno se fizičko stanje znatno pogoršalo posljednjih tjedana.
Bol je sada bila stalna prisutnost, samo djelomično kontrolirana sve jačim lijekovima. Kretanje po resortu postalo je izazov koji je zahtijevao pažljivo planiranje i često pomoć, a disanje joj je svakim danom postajalo sve teže. Ipak bila je odlučna sudjelovati u božićnoj večeri u velikoj dvorani. Odjenula se s pažnjom, nanoseći lagani ruž koji je isticao njene usne naspram izražene bljedoće lica, i pričvrstila u prorijeđenu kosu mali aranžman od božikovine koju joj je Ivana donijela u svom posljednjem posjetu. Pogledala se posljednji put u ogledalo, ne iz taštine, već iz prepoznavanja. Još je uvijek Marija gledala natrag, iako krhkija verzija, prozirnija, kao da se već počinje odvajati od fizičkog svijeta. Dvorana je bila ispunjena svjetlom, glazbom i mirisom tradicionalnih hrvatskih jela. Stolovi su bili raspoređeni u velikoj obiteljskoj konfiguraciji, omogućujući svim gostima koji su mogli sudjelovati da sjede zajedno kao neobična obitelj okupljena okolnostima koje nitko ne bi izabrao, ali koja je stvorila iznenađujuće duboke veze. Josip je bio tamo, u svojim invalidskim kolicima postavljenim na čelu stola, izgledajući iznimno krhko, ali s još uvijek sjajnim i budnim očima. Katarina je uspjela doći, iako se morala vratiti u sobu ubrzo nakon glavnog jela. Dunja je kružila među gostima, pazeći da se svi osjećaju ugodno, povremeno namještajući jastuk ovdje, nudeći dodatnu deku ondje. Doktor Kovač se nakratko pojavio izvan svoje uobičajene liječničke uniforme, samo da bi poželio sretne blagdane prije nego što se vratio pacijentima kojima je bila potrebna intenzivnija njega. Bio je to neobičan skup, obilježen vidljivim izostancima. Prazna mjesta koja su ostavili oni koji su otišli u prethodnim tjednima ili koji su sada bili zatvoreni u svojim sobama, nesposobni za sudjelovanje. Obrok je bio složen, ali prilagođen različitim prehrambenim potrebama prisutnih. Tradicionalna jela poput bakalara na bijelo i sarme dijelila su prostor s lakšim opcijama za one sa smanjenim apetitom ili poteškoćama s gutanjem. Marija je uspjela pojesti samo nekoliko žlica, ali je svaku od njih kušala s punom pažnjom. Razgovor je tekao oko stola, ne izbjegavajući teške teme, ali se ni ne zadržavajući na njima. Bilo je priča o božićnim slavljima iz djetinjstva, obiteljskim tradicijama, dragocjenim uspomenama podijeljenim s velikodušnošću. U jednom trenutku Josip je zatražio riječ. Slabim ali čvrstim glasom izrecitirao je staru dalmatinsku božićnu pjesmu koja je govorila o svjetlu usred tame, o čudu obnovljenog života. Nije bilo izravnog spomena situacije u kojoj su se svi tamo nalazili, ali su riječi odjekivale s dodatnim značenjem u tom kontekstu. Kad je završio, nastao je trenutak apsolutne tišine, kao da nitko ne želi prekinuti čaroliju koju su njegove riječi stvorile. Zatim su polako jedan po jedan prisutni počeli pljeskati, ne s robusnom energijom zdravih tijela, već s dubokim uvažavanjem duša koje su točno razumjele vrijednost svakog trenutka ljepote. Nakon večere, kada su se najslabiji već povukli u svoje sobe i samo je mala skupina ostala u dvorani, Marija je osjetila duboki umor kako se nastanjuje u njenim kostima. Nije to bio samo fizički umor, iako je i taj bio dovoljno intenzivan, već drugačija vrsta iscrpljenosti, kao da i njen duh prepoznaje svoje granice. Josip, pažljiv kao i uvijek, primijetio je promjenu u njenom izrazu lica. Je li vrijeme za odmor? Upitao je nježno. Marija je kimnula, zahvalna što ne mora objašnjavati. Zamolio je jednog od djelatnika da približi njena invalidska kolica i sa staromodnom galanterijom koja joj je izmamila osmijeh ponudio: mogu li vas otpratiti do sobe? 2 invalida koji se podupiru, što kažete? Bilo je nešto duboko ispravno u toj slici. On u svojim invalidskim kolicima, ona oslonjena na svoj štap, oboje polako napredujući tihim hodnicima rezorta. Nisu puno razgovarali tijekom puta, samo povremeni komentari o ljepoti snijega, koji je nastavio padati vani, vidljiv kroz velike prozore koji su obrubljivali hodnik. Kada su stigli do Marijinih vrata, Josip je uzeo njenu ruku među svoje, hladne ruke, s plavim venama vidljivim ispod prozirne kože, i rekao jednostavno:
Bio je dobar Božić, zar ne? Jednostavnost pitanja, odsutnost bilo kakvog pokušaja da umanji ili uljepša njihovu zajedničku stvarnost, izazvala je suze u Marijinim očima. Da, odgovorila je lagano stišćući njegove prste. Bio je jako dobar Božić. Nova godina stigla je bez velike pompe u Aurori. Za mnoge goste, uključujući Mariju, prekretnica nove godine nosila je drugačije značenje od onog vanjskog svijeta. Nije to bio toliko trenutak novih početaka i ambicioznih odluka, već tihi prolaz, zamišljena linija prekrižena s određenim poštovanjem. Siječanj je donio dane zapanjujuće jasnoće, s zimskim suncem koje je stvaralo dijamantne odraze na mirnoj površini Jadrana. Marija je sada većinu vremena provodila u svojoj sobi, često u fotelji postavljenoj uz prozor, s koje je mogla promatrati stalno kretanje mora. Njene slike s art terapije bile su postavljene na zidovima, ne iz umjetničke taštine, već kao neka vrsta vizualnog dnevnika njenog putovanja u rezortu. Prvima su dominirale tamne boje i kaotični potezi. Novije, zanimljivo, predstavljale su svjetliju paletu i smirenost koja je bila u suprotnosti s fizičkim pogoršanjem koje ih je pratilo. Njezini su dani imali usporeni, ali još uvijek strukturirani ritam, redoviti posjeti medicinskog osoblja, terapije za kontrolu boli, mali obroci koje je mogla tolerirati. I posjetitelji Katarina, kad je imala snage izaći iz vlastite sobe. Dunja, koja je sada redovito svraćala na razgovore koji su bili i filozofski i praktični, i Josip, čije se vlastito stanje dramatično pogoršalo, ali koji je i dalje inzistirao da ga dovedu do nje kad god je to moguće. Sredinom siječnja Ivana je stigla u posjet za koji su obje znale, bez potrebe da to verbaliziraju, da će vjerojatno biti njezin posljednji. Donosila je vijesti iz vanjskog svijeta, ažuriranja o obitelji i prijateljima, male svakodnevne priče koje je Marija slušala s iskrenim zanimanjem, poput prozora u život koji će se nastaviti nakon njenog odlaska. Donijela sam ti nešto, rekla je Ivana drugog dana, izvlačeći iz torbe smeđu omotnicu koju je Marija odmah prepoznala. Bilo je to njezino originalno liječničko izvješće, isto ono koje je ostavila na vidljivom mjestu, na svom radnom stolu, u svojoj kući, na sastancima, u očajničkom pokušaju da nekoga natjera da prepozna što se događa. Našla sam ga kad sam sređivala tvoje stvari, objasnila je Ivana. Mislila sam da možda, ne znam, možda ga želiš nekako zatvoriti. Marija je uzela omotnicu, osjećajući njenu poznatu težinu u rukama. Činilo se istovremeno važnim i beznačajnim. Dokument koji je potpuno promijenio tijek njenog života, ali koji je sada bio samo papir i tinta, birokratska formalnost koja nije mogla uhvatiti složenost putovanja koje je slijedilo. Hvala, rekla je sestri. Te večeri sama u svojoj sobi, Marija je otvorila omotnicu i ponovno pročitala izvješće, riječ po riječ, upijajući medicinsku terminologiju, kliničke prognoze, brojeve i postotke koji su pokušali kvantificirati njeno preostalo vrijeme. Zatim ga je mirno presavila i stavila u mali ukrasni kamin koji je rijetko koristila. Zapalila je šibicu i promatrala plamen kako proždire papir, pretvarajući dijagnoze u pepeo, izvješća u dim koji se raspršio u noćni zrak. Sljedećeg jutra Marija je zatražila da joj pripreme invalidska kolica. Željela je otići na plažu posljednji put, osjetiti morski povjetarac izravno na svom licu, nefiltriran kroz prozore. Bio je neobično blag dan za siječanj, sa suncem koje je stvaralo iluziju topline, koja nije mogla u potpunosti prodrijeti u hladnoću njenog oslabljenog tijela. Umotana u deke, s Ivanom pokraj sebe, odvezena je do one iste točke na plaži gdje je upoznala Josipa prije nekoliko mjeseci. More je bilo mirno, gotovo spokojno, mali valovi nježno su lizali pijesak. Ostale su tamo gotovo sat vremena, uglavnom u tišini povremeno dijeleći uspomenu ili promatrajući neku posebnu ljepotu tog beskrajno promjenjivog krajolika. Način na koji je svjetlost plesala po površini vode, graciozan led galeba, kontrast između dubokog plavetnila horizonta i svjetlije plave boje neba. Znaš što je smiješno, rekla je Marija konačno, njen glas sada gotovo šapat.
Provela sam tjedne, ostavljajući to izvješće na vidljivom mjestu, očajnički želeći da ga netko primijeti. A sada kad bih mogla vratiti vrijeme, vjerojatno bih ga od samog početka spremila u ladicu. Ivana ju je pogledala zbunjeno. Zašto? Upitala je. Marija se blago nasmiješila, njen pogled uprt u horizont, gdje su se nebo i more stapali u nejasnu liniju. Zato što sam shvatila da izvješće nikada nije bilo o onome što su drugi vidjeli ili nisu vidjeli. Bilo je o onome što sam ja trebala vidjeti, o tome kako sam trebala naučiti živjeti s istinom koju je sadržavalo. Zastala je dišući što je dublje mogla, s obzirom na njena kompromitirana pluća. I na kraju otkrila sam da ta istina ne stane u omotnicu. Bila je svugdje, u vjetru, u valovima, u ljudima koje sam ovdje upoznala. Bila je u meni cijelo vrijeme.